Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na početku još jedne emisije Ravnopravne među nama. Zadovoljstvo mi je danas u studiju pozdraviti članice folklorne družine Vuga, Marijanu Tomičić i Anu Winski. Dobar vam dan. Hvala. Zapravo nam je glavni povod to što ove godine obilježavate 10 godina uspješnog djelovanja. Valja naglasiti ovo uspješnog zato što ste zaista imale nekih rezultata koji su vrijedni spomena. Ali ja bih da nekako krenemo od početka i da se prisjetimo te 2007. godine kada ste se okupile. Evo, taman u siječnju negdje je to sve krenulo. Kako ste uopće došli na ideju o osnivanju folklorne družine i kako je to izgledalo na samim počecima? Folklorna družina Vuga osnovana je 30. siječnja 2007. godine i od tada djeluje u Karlovcu. Nazvana je po istoimenoj ptici pjevici koja se često spominje u pučkim napjevima sjeverozapadne Hrvatske. Sama ideja o osnivanju folklorne družine Vuga javila se iz ljubavi prema folkloru. Većina članica je u nekoj fazi svog života bila aktivna u folkloru i tako su odlučili osnovati folklornu družinu Vuga. Koliko vas je bilo na početku? Točan broj sada bi vam lagala. Ja nisam od samog početka, ali mislim da ih je bilo 10-ak. Evo, do danas, kad smo već rekli da je bilo brojnih nastupa, brojnih koncerata, evo imamo ovdje i CD koji su izašli. Kako je to izgledalo na samim počecima? Jeste li zapravo vjerovali u to da ćete opstati 10 godina i da će biti toliko dobrih rezultata? Pa naravno da je vjera postojala. Evo već prve godine kada je osnovana folklorna družina Vuga 2007. godine ostvaren je i prvi zapaženiji uspjeh. Na 4. susretu hrvatskih malih vokalnih sastava u Mariji Bistrici nastup su ocijenili članovi stručnog povjerenstva Hrvatskog sabora kulture kao iznimno kvalitetnim i proglasili su Vuge najboljim malim folklornim vokalnim sastavom. Evo, mislim da je to bilo dovoljan vjetar u leđa da ne sumnjamo u budućnost. Evo, Marijana, možda i vaša sjećanja na to vrijeme. Vi ste isto nekako od početka, je li tako? Naime, nisam ni ja od početka. Ja sam već 5 godina, znači pola djelovanja Vuga sam i ja u Vugama i sudjelovala sam u snimanju 2 CD-a, Hrvatsko biserje 1 i Hrvatsko biserje 2. Ali evo sad kad govorimo o početcima, mislim da je jako dobro spomenuti to da je i prvi CD Svjetlobožićne noći bio u prednominacijama za Hrvatski Porin. Nije ušao u nominacije, što nam je ušao ovaj Hrvatsko biserje 2 i bili smo dakle u samim nominacijama za Porina u kategoriji najboljeg albuma Hrvatske folklorne baštine i smatramo to našim zapravo najvećim uspjehom. Tu se moram zahvaliti našem voditelju tada, Branku Ivankoviću, koji je napravio i najviše obrada, makar na našim CD-ima su obrade od Dinka Fija i od Bože Potočnika, znači sve renomirani naši etnolozi i Ivice Ivankovića, brata od Branka. Branko Ivanković nam je bio glazbeni producent, a ovim putem naravno moramo se zahvaliti i studiju Podmornica, Bernardu Mihaliću, koji nam je isto pomogao, koji sam dobio Porina isto jednom. Tako da evo, ipak je tu okupljena jedna ekipa, Croatia Records nas je popratio u svemu tome i u njihovim dućanima se mogu kupiti naši CD i naravno i kod nas. Ali evo, to je onako nekako naše najveće postignuće u sve ono drugo što smo postigle u toku godina. Pa ako mogu se nadovezati na Anu, nakon tog velikog uspjeha prve godine kad je Hrvatski sabor kulture nas odmah primijetio, mi smo i 2010. dobile nagradu za najbolju tehničku izvedbu na 4. međunarodnom festivalu malih vokalnih sastava u Velikoj Gorici. Isto tako i priznanje iste godine opet od Sabora kulture na susretu 7. hrvatskih malih vokalnih sastava kao najbolji mali folklorni vokalni sastav u Republici Hrvatskoj. Prepoznali su nas i zajednica amaterskih kulturno-umjetničkih djelatnosti županije, pa smo dobili isto tako priznanje za rezultate u 2010. Evo 2011. srebrna plaketa na festivalu pjevačkih zborova Zagrebačkog glazbenog podija, opet u 2011. priznanje Hrvatskog sabora kulture, 2012. opet priznanje zajednice amatersko-kulturno-umjetničkih djelatnosti županije i ovo što sam rekla 2015. nominacija za Porina,
i tu se jako ponosimo jer kad se pogleda u samoj toj kategoriji mi smo jedini bili mali vokalni ženski sastav, tako da kao da smo ga dobile. Evo. Koji je repertoar? Evo vidimo ovdje i božićnih pjesama, božićne zapravo, evo u ovo vrijeme su nekako najaktualnije, ali što sve izvodite? Tako je, evo taj božićni CD Svjetlo božićne noći mi smo i na božićnom koncertu prošle godine izveli u crkvi Presvetog Trojstva, gdje se isto zahvaljujemo Pateru Kruni što nas je podržao i Karlovačkom tamburaškom orkestru što su zajedno s nama izveli skoro većinu pjesama sa tog CD-a. A ova druga dva CD-a kao i ovaj Svjetlo božićne noći zapravo sadrže obrade pomalo zaboravljenih hrvatskih pjesama, narodnih pjesama. I dakle ono što sam rekla to su obrade većinom i uglavnom braće Ivankovića, Dinka Fija, Bože Potočnika i mi smo tu zahvalni što nam je stvarno producirao sva ta 3 CD-a Branko Ivanković. Koji su planovi za ovih 10 godina? 10 godina je zaista jedna jako lijepa brojka. Rijetko je zapravo da se uspije opstati danas na tržištu i znači u ovoj i navali nekakvih i bendova i ne znam, grupa, ansambala, ali evo vi ste uspjeli 10 godina postati, zapravo ste jako dobro prihvaćeni i u Karlovcu, ali i šire. Moram nešto reći, to sam zaboravila. Znači, sa CD-a Svjetlo božićne noći, 2 pjesme, Moj Božiću i samo malo, Srična noć, su u kompilaciji 6 CD-a najljepše hrvatske božićne pjesme. Dakle, tu smo uz mnoge renomirane glazbenike tipa Nina Badrić i mi našli svoje mjesto sa 2 pjesme. To nam je isto jako velik uspjeh. A isto tako, ne smijem zaboraviti, stvarno zahvaliti se našim voditeljima, svim dosadašnjim. To je znači prvo bio Branko Ivanković, onda Irena Božičević, pa pokojni profesor Aleksandar Radivojević, pa opet Branko Ivanković i sada Valentina Krajcer-Pavlaković, jer oni su evo s nama to sve i radili i postigli. A što se tiče 10 godina, evo Anja će me nadopuniti za sve ove druge kojima još treba zahvaliti, jer stvarno puno nas je podržalo. Što se tiče 10 godina, mi zapravo imamo dosta iznenađenja koje pripremamo. Naravno da će biti jedan veliki cijelovečernji koncert gdje ćemo imati i goste. Mi se nadamo, imamo u planu snimiti još jedan 4. CD koji bi se zvao Razglednica Republike Hrvatske. Tu za 10. godišnjicu ćemo i za taj CD i za cijelu obljetnicu tražiti naravno i pokroviteljstvo predsjednice Republike Hrvatske, jer smatramo da smo u ovih 10 godina i sa našim CD-ima i nastupima pronosile glas i našu kulturnu baštinu i u Hrvatskoj, ali i vani, jer mi smo nastupile i u Pečuhu prošle godine i tu se zahvaljujemo generalnoj konzulici Vesni Haluga, koja nas je pozvala da nastupamo u okviru promocije Karlovačke županije i nadamo se još koji takav nastup ostvariti u ovoj godini za 10. obljetnicu. Isto tako, osim tih najava, velim, neke stvari bi još malo zadržali kao iznenađenje, ali bit će. Naravno, opet ćemo pokušati neke plesne koreografije oživjeti koje smo već radili, tako da to bude cjelokupan folklorni doživljaj. Ana, imaš li nešto za dodati uz ovih 10 godina? Pa evo, u ovih 10 godina snimili smo i 2 spota za 2 pjesme koje su na CD-u Hrvatsko biserje 2. I tu bi se zahvalila Pavlu Kocanjeru koji je snimao i montirao spotove i Draženu Makarunu iz folklornog ansambla Matije Gubec koji nam je osmislio u biti cijeli scenarij i koreografijice za spotove. Spotove smo snimali za prvu pjesmu Ped je kumi vjernik leti na obiteljskom gospodarstvu gospodina Vlade Rožića, kojem bi isto ovom prilikom se zahvalila na tome što nam je omogućio prostor. I drugu pjesmu Slušaj mati ove riči moje smo snimale na Mrežnici. Također oba spota su na CMC televiziji, tako da i šira publika, ne samo tu naša Karlovačka, već cijela Hrvatska može vidjeti kad puste. Dobro, koliko vas trenutno ima u lokalnoj družini i koliko se zapravo često sastajete, vježbate, uvježbavate? Potrebno je zapravo puno vremena izdvojiti da bi se postigla nekakva kvaliteta.
Ako mogu samo nadopuniti, imamo jednu zahvalu za gospodina Butinu koji je isto tako radio spotove za Svjetlo Božićne noći koje su snimane u crkvi u Kamenskom, tako da smo i s njim imali suradnju i isto te spotove se mogu naći na YouTube-u i mogu se isto tako i vidim da je TV4 Rijeke isto promovirala to, tako da evo moramo i to se zahvaliti. A nas je u biti 15 trenutno. Ako dozvolite, ja bi sve poimence pročitala. Možemo ih. Jer mislim da je to jako značajno. Možemo ih spomenuti, jer da. od njih 15 ipak samo nas dvije tu sjedimo, a svaka... Nažalost, zaista ne možemo ih sve Tako. ugostiti, bilo bi lijepo, ali evo, nažalost, nestane sve u studiju. Evo, svaka na svoj način uistinu i svojim glasom i svojim nastupom i pridonosi našoj družini. Dakle, Vuge su Željka Galović, Iva Milčić, Ivančica Profozić-Krajačić, Slavica Klarić, Sandra Gojsović, Marta Batinić-Petrović, evo tu prisutna Ana Vinski, Marijela Prša, Jasminka Makarun i Petra Makarun, mama i kći, Ivančica Plemić, Mateja Stišćak, Hermina Milčić i Danijela Peris. Evo, dakle, vas 15, koliko puta onda se uspijete naći, kako izgledaju vaše probe? Pretpostavljam da su intenzivnije ako imate neke nastupe, ali treba kroz cijelu godinu održavati vaše glasove. Pa cijelu godinu radimo, evo preko ljeta uzmemo pauzu od mjesec dana, mjesec i pol. Probe imamo jednom tjedno. To je neka konstanta. A kada pripremamo, evo sad pred naš božićni koncert, probe su bile čak i do 3 puta tjedno. Jednostavno mora se stisnut jer vrijeme se izmakne i onda potrebno malo češće imati. Probe izgledaju kada je puno žena na jednom mjestu, jako veselo, evo. Mislim, sve smo mi prijateljice, još od prije se znamo ili sa folklora ili ovako. Neke su se pokumile. Neke su se i pokumile, stvarno postoji ta neka veza među nama još od prije. Odlično se slažemo i tako te probe su nama ko druženje, izlazak, mislim, sve stignemo, evo, i popričat, otpjevat, radit, napredovat, sve. Zapravo, kako se može postati članica Vuga? Imate li potrebe možda i za, ne znam, nekim novim članicama? Kakva nam je situacija? Što je zapravo najbitnije? Dobar glas, pretpostavljam. Pa evo, vezano uz to, mi bi preporučili da se prati naša Facebook stranica, jer mi tamo uvijek dajemo informacije o našim aktivnostima i o eventualnim audicijama i tako dalje. Sad trenutno nas ima stvarno dosta i više manje sve dolazimo. Naravno da uvijek neko napravi pauzu jer ide i na porodiljni ili ima nekih obaveza na fakultetu i tako, ali više manje 10 do 12 nas redovito nastupa. Tako da evo, pratite nas na Facebook stranici, pa ako bude i neke potrebe za daljnjim audicijama, mi ćemo to objaviti. Kogod hoće, dobrodošao je doći. Moramo spomenuti da ste uvijek jako lijepo obučene kada nastupate. To isto treba spomenuti, znači i taj dio. Ne znam tko je možda i pomogao oko toga. Kako ide sa financijama zapravo? Ima li tu problema ili uspijevate sve riješiti što vam je potrebno i za vaše nastupe? Evo i spotovi i sva što se tu događa. Znači nije baš lako sve to isfinancirati. Pa kod financija tu bi se prije svega zahvalila gradu Karlovcu i Karlovačkoj županiji. Svake godine od njih dobijemo određenu svotu koju ulažemo, ovisi sad šta nam treba, ili je to odjeća ili su to aranžmani novi, sve ovisi kakvi su naši planovi. I također zahvaljujem onda kad smo već došli do dijela financija isto obrtu Plemić, obrtu Vinski Juraj koji isto ponekad svojim financijskim donacijama pomažu u našem radu. Samo malo da ne bi nekoga zaboravila. Također bih zahvalila gradu Ozlju. Prošle godine smo održali koncert, promociju CD-a Hrvatsko biserje 2 u Ozlju i tu smo stvarno prihvatili su nas. Bilo je baš prekrasno. Održali smo koncert u Starom gradu i tu znamo da imamo podršku. Također kad smo snimale spot sa Karlovačkim tamburaškim orkestrom za
jednu njihovu pjesmu, Lipo ti je kad se kurus sije. Također gospođa Zdenka Stupić iz grada Ozlja pružila nam je prostor etno selo u Ozlju, tamo smo snimale tako da bi mogli dočarati taj etno doživljaj. Zapravo na to pridajete veliku pažnju u svojim spotovima, da bude onako pravi ugođaj. A da, pošto mi njegujemo tu tradicijsku vokalnu i instrumentalnu glazbu i vjerni smo baš tome izričaju, znači mi ne mijenjamo tu, baš se držimo te neke tradicije, tako da i u svemu i u tim našim, recimo i tim našim nošnjama, to nije nikakva nošnja nečija, to su sve stilizirane nošnje koje vuku na folklorne neke. Znači ova najstarija, bijela, sa pašminom, to je, ajmo reći, kontinentalne Hrvatske, a ovu koju smo laganiju sa crvenim šosevima, ta je malo više, ajmo reći, klapska, dalmatinska može biti, jel? Pa tako malo kombiniramo sa te dvije varijante. I imamo naravno ideje za još. Ali to možda bude iznenađenje za sad ovih 10 godina. Da. Dobro, Moglo bi se počastiti. Onda nećemo previše otkrivati da. vezano s to. Uglavnom, vaši koncerti, nastupi su jako dobro popraćeni, ako mogu primijetiti, od strane publike. Znači, Karlovčani vam zaista daju podršku. Je li tako i kada dođete negdje? Evo, spominjali smo, kako vas ljudi prihvate? Jesu li prepoznali zapravo ovo vaše nastojanje za nekakvim očuvanjem etno baštine? Pa evo, imamo taj dojam još iz Pečuha, gdje je bila publika naše hrvatsko iseljeništvo, ali i dakle Mađari, i oni su zapravo bili jako oduševljeni. I srećom mi smo stvarno razmišljali o tome, uzeli smo svojih CD-a tamo i jako puno su nas pitali kako nabaviti to, pa smo i podijelile, jer smo tako i htjele. I jako imamo pozitivne odgovore na naš nastup i na naše pjevanje. Ono što smo primijetile, da znamo malo šokirati publiku sa ovima iz drežničkog kraja pjesmama, jer one su toliko moćne i jake da na kraju imam osjećaj da ljudi zaborave pljeskat. Koliko ih šokiramo sa tom snagom tog izričaja. Tako da, evo, ima različitih reakcija, ali uglavnom su pozitivne reakcije. Da. Dobro, onda možemo očekivati da će se tako nastaviti sad za 10 godina. Rekli smo da nećemo previše otkrivati o dijelu nastupa, ali možda nekako da najavimo ipak što nam je prvo što nas očekuje. Siječanj je mjesec, kažem, kad ste i osnovane, tako da pretpostavljam da će biti još nekih aktivnosti do kraja mjeseca. Pa evo možda da najavimo nešto što nam je prvo, da pozovemo Karlovčane da vas dođu podržati. Pa prvo će biti sigurno taj cijelovečernji koncert koji će biti u prvoj polovici ove godine. Mi naravno još uvijek moramo izdogovarati i vidjeti kako sve te aktivnosti pokriti financijski. Naravno da ćemo tu tražiti sponzore i donatore. Evo, ovo može biti poziv kogod misli da bi htio sudjelovati u financiranju ovakvog jednog malog ženskog vokalnog sastava koji je postigao već dosta uspjeha. Slobodno neka nam se jave. Mi isto tako moramo zahvaliti, da ne bi i to zaboravili, jer ćemo svakako računati na goste u svim tim našim nastupima, koncertima ove godine, pa svakako bi zahvalili i tamburaškom sastavu Grofovi i folklornom ansamblu Matija Gubec, iz kojeg potječu većinom naše pjevačice, na velikoj potpori svih ovih 10 godina u našim nastupima. Tu je bila suradnja krasna i sa Klapom Furešti i Kampanel, pa i Klapom Hreljin, te s evo s tamburaškim orkestrom na ovom božićnom koncertu. Znamo i da će ta suradnja biti i dalje jako dobra. Klapa Karolo, Karlovčanke, Slunjanke i isto tako zahvaljujemo Zori što nas je na prošlogodišnjoj obljetnici svom velikom koncertu jedine ugostila. To je i nama jako veliko priznanje. A opet, da se ne zaboravi, na božićnom koncertu su nam pomogli muški vokali iz KUD-a Sveti Juraj Draganić, pa evo ovom prilikom opet zahvaljujemo momcima što su došli i pomogli nam otpjevati pjesme sa CD-a Svjetlo Božićne noći. Znači i dečki su dobrodošli. Jesu. Na ovakvim nastupima, da.
Dobro, spomenuli ste dobru suradnju sa ostalim klapama, zborovima. Dakle, konkurencija ne postoji. Ne gledate se kao konkurencija, nego kao podrška jedni drugima. Pogotovo, evo, Karlovac je malen grad. Pretpostavljam da ima i pjevačica kod vas koje su, ne znam, bile možda u Karlovčankama ili otišle ili ne znam. Ja sam recimo osobno krenula iz Zore kao učenica glazbene škole, poslije u Karolo Stadijenu i onda na nagovor Danijele i profesora Radivojevića sam došla u Vuge. I nisam požalila. Ovdje mi je stvarno sad najljepše. To je za mene bio potpuno nov glazbeni izričaj. Ja sam se jako bojala osobno hoću li ja to moći, jer sam i nekada i učila solo pjevanje, pa je to isto potpuno drugačiji način pjevanja, ali kad se jednom uključite u tako nešto, to vas potpuno obuzme i sad mi je teško se zamisliti da bi opet pjevala u nekom zboru. Evo. Ana? Pa ja sam u biti cijeli život bila tamburašica. Ja sam svirala u Karlovačkom tamburaškom orkestru, odnosno prije se to zvao KUD Željezničar. A nakon toga sam bila članica folklornog ansambla Matije Gubec, isto kao muzika. I kada sam se toga naguštala sviranja, rekao, ljubav je ta neka prema folkloru, prema svemu tome ostala. Rekao, idem sada pjevati. Je li puno drugačije pjevati nego svirati? Pa je, evo, sad mi je draže pjevati nego svirati. Da, nekako sam se sad tu našla i to me ispunjava i to mi je sada aktivnost koja mi je, evo, dovoljna. Pozitivna energija vlada, zapravo to je ono što je najbitnije. I kod vaših nastupa to se osjeti. Znači da su dobri međuljudski odnosi i da je dobra pozitivna energija koja je, pretpostavljam, da tako izgleda i na probama. Spomenuli ste već da su probe jako vesele. A da li da otkrivamo sve detalje? Pa ne moramo baš sve. Osim onog pravog glazbenog upjevavanja, mi se uvijek upjevavamo malo i sa tekućim stvarima. Dakle, tu obično stvarno svako od nas donese. Nađe se i sok, ali rijetko, ali donese se i vino, i rakija. Neko ima rođendan od nas pa se donesu kolači. Dakle, zapravo svaka proba uvijek bude neko malo čašćenje i tako da nam je to upjevavanje, početni taj dio, obično tako nešto. A onda naravno pjevamo, imamo probu i onda još poslije malo ostanemo, isto se podružimo, pričamo si koji vic, vidimo šta je sljedeća aktivnost i to dogovaramo. I tako da zapravo, evo, kao što je Ana rekla, to je jedan vid, pravi vid prijateljstva i druženja gdje se mi međusobno povezujemo i na taj jedan način neformalni i onda zapravo se ta sinergija koju ljudi osjete poslije i na podiju, na sceni, da smo mi dobro raspoloženi, da funkcioniramo i da se već toliko dobro poznajemo, onda ta pozitiva sva izađe i publici i javnosti, što nam je drago, da se zapravo primijete joj kako ste lijepi, kako ste veseli, kako ste opušteni, kako je to. Ali to je rezultat upravo tog velikog rada, ali i ovog poslije lijepog druženja. Dakle, bez ljubavi prema glazbi, prema pjevanju, ništa od toga ne bi bilo moguće. Zapravo vi ovo ne gledate kao nekakvo, ajmo reći, opterećenje, nego kao nešto što volite raditi i u čemu zaista uživate, je li tako? Tako je. Dakle, ima ansambala koji dobivaju plaću za to, da se razumijemo, i znamo koji su to i profesionalni su, a ovo je stvarno poziv gdje niko od nas ne dobiva nikakve novce, nego mi jednostavno dolazimo i da se podružimo, ali da očuvamo uistinu tu našu bogatu kulturnu, folklornu baštinu i jako nam je drago što su 3 CD-a izašla, jer to će ipak ostati. Imate li neku pjesmu koja vam je najdraža, koju najviše volite pjevati? Znam da je teško, to je uvijek teško onako reći, ali isto tako znam da... Svake godine imamo drugu. Nešto što vam je najdraže. Pa ja imam svoju najdražu, makar znam da većina Vuga se neće složiti, ali meni je najdraža Moj Sokole, to je u biti dalmatinska pjesma, ona je izuzetno teška za pjevat, ali je riječima i glazbom je meni najdraža, najljepša. Ima naravno tu i drugih iz Međimurja koje su isto jako lijepe, melankolične, ali ova mi je nekako najljepša. Ana, nema najdražu? Meni je recimo ovaj božićni CD, Svjetlo božićne noći, cijeli mi je poseban. Nekako poseban. Da, evo, to nisu one klasične te božićne pjesme, nego
ti neki zaboravljeni napjevi i evo i od tih pjesama Srična noć je broj 1, meni osobno. Dobro, evo, ja vam mogu samo poželjeti uspješnih i sljedećih 10 godina, a i više, naravno. Iako će vas vjerojatno tada naslijediti neke mlađe djevojke. Ali koliki zapravo je interes mladih za pjevanjem i za ovakvim načinom provođenja i slobodnog vremena, druženjem? Postoji li? Jesam sad malo uhvatila. Gledam u Anu koja je mlađa. Dobro, Ana je mlađa. Pa mislim da ja pretpostavljam da Vuge privlače osobe koje su bile u folkloru. I folklor je interesantan. Mislim, za cijeli život je to ljubav, ali recimo plesanje, turneje, recimo ja sam bila član Matije Gupca, pa sve to je interesantno, ali dođe neka faza u životu kad više nemaš ni vremena dovoljno za to, a ne možeš se skroz odvojiti od toga. I onda je to super opcija. Ovako sad baš neko mlad sa 18 godina, ne znam koliko bi to zadovoljilo apetite mlade osobe. Znači, ipak treba postići neku zrelost i... Pa ja mislim da treba biti, kao što je Ana rekla, u tom nekakvom folkloru od malih nogu. Isteći tu ljubav i prema toj pjesmi i plesu, izričaju, jer to je ipak poseban izričaj. A onda poslije, evo, kao što su naše Vuge bile prvo plesale, pa su došle obitelji, pa su ipak htjele malo usporiti, pa sad pjevamo, makar nismo usporile. To je onda nekako, malo se i sazrije, ali mora ljubav doći od malih nogu. To je nešto što se mora dobiti dok si, ljubav prema glazbi općenito dok si mala. Evo, kažem, ja ću vam onda još jednom poželjeti uspješnih i sljedećih 10 godina. Karlovčane ćemo još jednom pozvati da posjete sve vaše aktivnosti koje budu ove godine. Nećemo otkrivati koje će sve biti, ali evo da svakako posjete vaše nastupe, koncerte. Može vas se vidjeti i mimo toga i na nekim događanjima ovako, ne znam, gradskim ili ne znam, može vas se zaista. Dobrotvornim koncertima. Da, dobrotvornim koncertima, da, tako je. Dakle, evo da vas posjete, da vas poslušaju. Uživati će sigurno. Hoće. I neka prate našu Facebook stranicu. Tako je, da, tamo će sve saznati. Hvala vam puno na gostovanju. Pozdravljamo ostale članice Vuga. Evo, nažalost, da ste sve stale ovamo, ja bi vas jako rado sve ugostila, ali ovo je bilo dovoljno da evo, malo popričamo o vaših prvih 10 godina, prvih 10. Hvala vam. Vama, dragi gledatelji, također hvala što ste bili s nama i čuli ste već na koncerte Vuga, obavezno svratite. Lijep pozdrav do sljedećeg tjedna.